izaslanstvo Američkog ministarstva obrane koje vodi zamjenik pomoćnika državnog tajnika za obranu za europske poslove i politiku NATO-a dr. Josel Kruzl. Izaslanstvo Hrvatskog ministarstva obrane koje je vodio ministar Gojko Šušak održalo je tijekom dana s američkim izaslanstvom 2 sastanka. Oba su bila zatvorena za javnost, a prema najavi teme su razgovora bile trenutačno sigurnosno stanje u Europi, program Partnerstvo za mir, američki program pomoći u sigurnosti te mogućnosti za unapređivanje suradnje na obrambenom planu. O pojedinostima nakon poslijepodnevnog sastanka vođe izaslanstava su izjavili: Ovo je značajan korak u bilateralnim odnosima na području sigurnosti naših zemalja. Tijekom dana razgovarali smo o mnogim pitanjima, od otvorenog pregleda stanja sigurnosti na cijelom Balkanu, posebno o tekućim borbama oko Bihaća, te o stanju u Ukrajini. SAD su izrazile potporu takozvanoj inicijativi Z4, koja će, nadamo se, ponuditi mirno rješenje problema u tom dijelu Hrvatske. Američka ekipa ponovno je izrazila nadu da će se Hrvatska integrirati u euroatlantski sigurnosni okvir i u program Partnerstvo za mir. Dogovorili smo zatim da ćemo poduzeti korake kako bismo Hrvatsku uključili u naš program vojne suradnje. Razgovarali smo i o mogućnostima vojne obuke u SAD-u i konačno o nacrtu suradnje između naših dviju zemalja. Nacrt je gotovo završen i danas sam popodne nazvao ured ministra obrane Williama Perrya i rekao kako smatram da ćemo moći završiti sporazum. On je pozvao krajem ovog mjeseca ministra Šuška na svečano potpisivanje ovog sporazuma. To je nešto što Hrvatska sklapa prvo sa Amerikom, a imamo već ponuđeno od nekoliko evropskih zemalja, ali ih je igrom slučaja ili možda i namjerno. Mi smo pod svaku cijenu htjeli da do tog sporazuma dođemo najprije s njemačkim državama kao prvo vodećom demokracijom i vodećom svjetskom silom i nekom ko nam je u ovih 3 godine bio najviše na raspolaganju. I ja zahvaljujem gospodinu Kruzelu i američkoj delegaciji. Od siječnja nadalje, kao što i sam najavio, mi ćemo nastaviti sa ovakvim sastancima ovdje i u Njemačkoj pri NATO snagama. Perry i hrvatski ministar obrane Gojko Šušak potpisali su u Pentagonu memorandum o obrambenoj i vojnoj suradnji između Sjedinjenih Američkih Država i Hrvatske. Prema klauzulama memoranduma ponovo se potvrđuju ciljevi i načela Povelje Ujedinjenih naroda, posebice nepovredivost granica, teritorijalna cjelovitost, nemiješanje u unutrašnje poslove i mirno rješavanje sporova. Također se uviđa potreba za širim i detaljnim međusobnim djelovanjem i savjetovanjem u području obrane i sigurnosti. Prema tekstu shvaćena je važnost dijaloga glede održavanja mira, međunarodne sigurnosti i stabilnosti, politike nacionalne sigurnosti, vojne strategije i programa vojnog razvoja. Daljnje razvijanje suradnje na području obrane po ovom memorandumu uključivalo bi sastanke Američko-Hrvatske bilateralne radne skupine za poslove obrane radi rasprava o obrambenim pitanjima, ubrzanja razvoja bilateralnih obrambenih odnosa i rasprave o pitanjima regionalne sigurnosti, te sastanci dužnosnika ureda dvojice ministara. Razmjenjivale bi se i delegacije radi sudjelovanja na konferencijama, simpozijima i seminarima o obrambenim pitanjima, a provodio bi se i američki međunarodni program vojnog obrazovanja i obuke za potrebe Republike Hrvatske. Predviđeni su i razgovori stožerskih časnika Sjedinjenih Država i Republike Hrvatske o vojnim i obrambenim pitanjima. Perrijem stavio potpis na hrvatsko-američki memorandum o suradnji u obrambenim i vojnim odnosima, hrvatski ministar obrane Gojko Šušak vratio se u Zagreb. Evo njegova kratkog komentara tog dokumenta. Mislim, veliki korak za Hrvatsku. Sve što je izvan okvira embarga je u sporazumu i sve što je u interesu Hrvatske, a bilo bi i u interesu Amerike za danju suradnju, kad se ukine embargo, je isto u sporazumu. Tako da je okvirno zadovoljava sve ono što je Hrvatska tražila. Puno hvala.